Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče, kolegice i kolege. Proračun koji je pred nama mogao bi se svrstati pod onu na istoku ništa novo, na zapadu stare priče. Nažalost, ništa nema u ovom proračunu reformističkoga, revolucionarnoga, već samo to da je proračun veći 25 milijardi nego što je bio prošlogodišnji, iako je ovdje napisano da će rupa biti samo 10 milijardi, što je manje nego prošle godine, no međutim bojim se da će ona biti daleko veća, a rast BDP-a od više od 5% mislim da je jako, jako optimističan. Nažalost, kada pogledamo prihode, pa krenemo od prihoda od igara na sreću, koji su za 100 i neki milijun kuna veći planirani za ovu godinu, kad pogledamo porez na dobit koji je planiran za 1,7 milijardi kuna više nego prošle godine i kada pogledamo porez na robe i usluge koji je planiran 11 milijardi kuna više nego prošle godine, onda se moramo zapitati da li je ovo stvarno toliko nerealno planirano ili, da se opet malo našalim, ćemo pred iduće lokalne izbore opet će vlada pobijediti koronavirus, kao što je to bilo i pred prošle izbore, pa se nadamo da će nam onda nakon toga sve jako, jako dobro krenuti. No bojim se da to tako neće biti. Turizam nam je pao prošle godine značajno. Ne očekujemo ga niti iduće godine da će porast s obzirom na situaciju vezanu uz pandemiju koronavirusa. Tako da mislim da je logično da će potrošnja past, jer mnogi će nažalost naši sugrađani ostati bez svojih radnih mjesta, jer mnogi ugostitelji i sada trpe velike štete i vrlo, vrlo teško funkcioniraju, a mislim da pojačanjem mjera, postrožavanjem će se još više osjetiti utjecaj pandemije na prihodovanje, na poslovanje, ne samo kod ugostitelja, već i kod ostalih poduzetnika. Naši poduzetnici su i tako preopterećene poreznim davanjima, kako fiskalnim, tako i parafiskalnim. I evo, prošli tjedan sam nekim poslom bio u Frankfurtu i razgovarajući s jednim poduzetnikom, pitao sam ga koliko on daje njemačkoj državi. On je koji stopa rekao 42%. Ne ulazim da li je to puno ili malo, ali ulazim u to da je stopa znao koliko on daje državi. I što njemu njegova država naravno pruža za to što on daje u odnosu što Hrvatska pruža svojim poduzetnicima, koji, kad ih pitate, ne mogu vam reći ovako koliko oni daju svoje države. Porezi se naravno moraju plaćati, svaka država od toga živi, ali ako u tome pretjeramo, mislim da ćemo ugušiti one koji financiraju državni proračun, a to su upravo većinom privatni poduzetnici koji se bave biznisom u ova teška vremena. Ured predsjednika Republike Zorana Milanovića ima smanjenje sredstava, no Vlada Republike Hrvatske ima značajna povećanja. Znači, u ukupnom obimu je to preko 23 milijuna kuna, sama Vlada negdje preko 8 milijuna kuna. Što smatram da u ova vremena bi se i Vlada trebala stisnuti svojim primjerom, pokazati da treba štediti, a ne da se štedi s druge strane i da se apelira na donacije za borbu protiv COVID-a od samih građana koji su već tako iscrpljeni. U Vladi rashodi za usluge su povećani više za 100%, više za 5 milijuna kuna. Pitam se koje će to usluge biti plaćene tim sredstvima i zbog čega sad te usluge su baš sada se morale povećati. Ono što je veliki problem u Hrvatskoj, o kojem se vrlo malo govori
u ovom sazivu Sabora, to je poljoprivreda, stanje u poljoprivredi, pa i vezano uz sam proračun za resor poljoprivrede koji je negdje za 450 milijuna kuna manji nego prošle godine. Ja znam da mnogi misle da poljoprivrednici žive od potpora, poticaja ili svega što dobivaju, no mnogi poljoprivrednici rade od rada, od krvavog rada svojih ruku i njihove familija i mislim da svako smanjenje u resoru poljoprivrede će nam se obiti o glavu. Poljoprivreda nam se raspala i sada. Mi smo pali u svim proizvodnjama. Mi jedno funkcioniramo u ratarstvu, ali ne zbog pameti hrvatske vlade, ministarstava, nego zbog toga što Italija i okolne zemlje kupuju našu robu. Što imamo sigurno kupca, ja vam to govorim iz pozicije poljoprivrednika, jer ja znam da će sva moja roba završiti na kraju u Italiji. Jer u Hrvatskoj, zbog loše politike i zbog lošeg stanja našeg stočarstva, našu robu nema tko konzumirati i pretvoriti u dodanu vrijednost. Stoga, svako smanjenje u resoru poljoprivrede je loše. Razvoj stočarske proizvodnje, milijun kuna manje nego prošle godine. Doduše, prošle godine je bilo 5 milijuna i 900, sad je 4 i 900. I prošle godine je bilo premalo. Naše mljekarstvo je izumrlo. Još samo rijetki se bave proizvodnjom mlijeka. Svakog dana sve više njih odustaje. Zbog loše cijene, zbog loših uvjeta i zbog loše politike prema proizvođačima mlijeka. Pa evo, čak i sredstva za izravna plaćanja zajedničke poljoprivredne politike su za 123 milijuna kuna manje. Da li to znači da će naši poljoprivredni proizvođači dobiti manje potpore u sljedećoj godini? Po ovome da. To znači da će se njihov ukupan dohodak smanjiti i da unatoč tome što vlada pandemija koronavirusa, što imaju problema sa distribucijom i prodajom svoje robe, još će dobiti i manje potpora. Za koje i tako ne znaju nikada točno koliko trebaju dobiti i koliko su dobili. Nacionalni program potpore sustavu krava tele. To je jedna proizvodnja koja može puno toga dati Republici Hrvatskoj, s obzirom da stoka koja pase na pašnjacima, koje inače ili ne iskorištavamo ili su zapuštena poljoprivredna zemljišta, koja vrlo lako može postati ekološka proizvodnja, nažalost mi ove godine nismo stavili ovdje niti jednu lipu, niti jednu kunu za razvoj ove proizvodnje. Prošle godine je bilo 3 milijuna kuna. Mi u Sisačko-moslavačkoj županiji, na području grada Popovače, imamo jednu grupu proizvođača koji se bave ovom proizvodnjom, koje svake godine rastu i po količini proizvodnje i po količini prihoda, razvijaju svoje gospodarstva i umjesto da to preslikamo na druge dijelove Hrvatske koje imaju mogućnosti za to, mi ovdje stavimo 0 kuna za razvoj ovakve proizvodnje. Znači, ne treba nam očito ni to, pa ćemo onda uvoziti iz nekih drugih krajeva. Očuvanje izvornih i zaštićenih vrsta kultivara poljoprivrednog bilja. 0 kuna. Prošle godine smo imali 600 i nešto tisuća kuna. Znači, mi ne želimo čuvati naše izvorno sjeme, naše izvorno bilje, mi ćemo to sve pustiti neka to propadne. Unapređenje gospodarenja šumama i šumskim zemljištem šumoposjednika. 25% šuma se nalazi u privatnim rukama. 0 kuna za razvoj ovoga dijela šumarstva. Nažalost, hitna služba nam je loša. U prošlom sazivu sam nekoliko puta govorio o hitnoj helikopterskoj službi. 63,5 milijuna kuna koliko je potrebno da bi ona funkcionirala. Pisali smo amandmane i u prošlom sazivu, evo napisao sam amandman i sada. Vlada se je u predizborno vrijeme hvalila organizaciju hitne helikopterske službe, no međutim, bojim se da opet ništa od toga neće biti. 63,5 milijuna kuna. Nemojte zaboraviti da je vlada nedavno dala preko 60 milijuna kuna za mobitele. Hvala lijepo.
Hvala lijepo.